Dragi svi koji gledate moje videe, evo ja sam još uvijek u obilasku Samoborskog mora, to je Rakitje, stvarno izgleda čudesno, prelijepo. Od ovih stepenica drvenih do ovoga drvenog rukohvata ili kako kažu još i gelendera, da, ili pogledajte odraz krošnje na površini jezera, stvarno je divno i zbilja sam impresionirana. Ja sam čula da za Rakitje, ali zaista nisam mislila da je to takva ljepota i da je to takva veličina i da tako puno ima sadržaja i da ljudi tu dolaze sa svojim, imaju čamce i da ljudi dolaze tu pa onda love ribu. Tu se ljudi ne kupaju jer je zbog povezanosti Rakitja sa Savom bilo virova, vadio se šljunak pa je postalo opasno za ljude da bi se tu kupali. Neki su nažalost čak i stradali, tako da to više nije mjesto gdje se kupa, ali je mjesto gdje se može biti u čamcu, biti na obali i loviti ribu. Evo, prekrasno mjesto po jednom lijepom danu, po jednom danu koje je sunčano, ali ima malo povjetarca, tako da je zbilja ugodno.